U Muzeju Slavonije Osijek u Noći muzeja posjetitelji će moći razgledati već postojeće izložbe. S druge strane ogledala, ahti kućanski poslovi, ledeno-dobni sisavci i fotografije u Istri do 1918. Od novih sadržaja spomenujemo izložbu otvorenu samo te noći, nek se topi u ustima, a na kojoj će biti predstavljene kuharice iz fundusa muzeja, kao i kolači Osječkog kluba 60+. No to da kako nije sve. Muzej Slavonije u Noći muzeja u 18 sati otvara izložbu fotografija berlinskog fotografa Dietmara Bierera, fotografije muzeju, gdje će biti prezentirano 36 fotografija posjetitelja svjetskih muzeja, a istovremeno će nakon samog otvorenja autor u Muzeju Slavonije fotografirati muzejske posjetitelje, pa će vjerojatno izbor fotografija iz ovoga događaja prema autorovom nahođenju biti izbor za nekakvu od sljedećih njegovih izložbi diljem svijeta. Arheološki muzej Isteće večeri također nuditi niz zanimljivih sadržaja. Biti će tu plesa, ali i glume. Željko Vukmirica će izvesti odlomke i spoznati nagrađivane predstave Mr. Single, a posjetitelji će moći uživati u mjuziklu koji je zapravo ispit studentica Umjetničke akademije. Arheološki će muzej i nagrađivati, i to svakog tisućitog posjetitelja. Predstavit će i svoju web stranicu kao i novu izložbu. A to je sadržaj jednog groba iz početka željeznog doba, dakle negdje 9000 godina starosti, koji je otkopan prošle godine u Batini. I evo, mi smo ga uspjeli na neki radionički pripremiti, ekskluzivno izlažemo za Noć muzeja. Naši suradnici iz Instituta za arheologiju, Darija Ložnjak-Dizdar, kreirala je i odjeću za, iz tog vremena, naravno idealno, i mi ćemo je prezentirati na živim modelima. U galeriji likovnih umjetnosti u Noći muzeja zatvorit će se 22. Slavonski bijenale. Posljednja je to prilika za pogledati ovu izložbu, ali i družiti se s njenim autorima. Galerija je pripremila i fotonatječaj, vodstvo za gluhe, odabir dječje skulpture, književni recital, koncert te radionicu u pješčanoj sobi Zajedno gradimo i radimo. Nitko je shvatio što je pješčana soba kad sam ja najavila kao radionica, dokad nisu došli i su vidjeli da stvarno je jedna ugodna soba gdje se mogli igrati se sa pjeskom, raditi, izgraditi što se hoće i što se može oblikovati. Nije samo dvorci, kako uglavnom je bilo prvi koncept da se malo povezujemo isto sa Slavonijama, ali isto umjetnici koji su i napravili i će napraviti isto za Noć muzeja jednu svoju skulpturu, su se iznenadili da se može oblikovati što se hoće, samo sa malo više trudom. Noć muzeja u svim ustanovama počinje u 18 sati i traje sve do 1 sat iza ponoći. Ulazi na sve događaje besplatan.